prsvima. Nastanak ove zbirke je pa onako tehnička stvar. Dakle, što se napiše na papir, naravno poslije se to objavi, vidi se ovo, vidi se. Međutim, kako je nastala zbirka i kako su nastale pjesme, nastale su kroz život. Mnogi su koji se puno više razumiju poeziju, kada su pročitali ovu zbirku, rekli mi, Miro piše odlične pjesme, šta je čekao 73 godine? Čekao da dođe pred drugu mladost, da može sad i drugu i treću zbirku objaviti. I ono što je izuzetno važno, a zbog čega su te pjesme dobre, naravno to je taj njegov talent, urođenost, temelj. Ono što svaki čovjek treba imati da bi bio uspješan u životu, pa i u pjesništvu. Temelj ovog čovjeka ovdje za stolom je na tvrdom kamenu, u Bogodolu, ili Bogodolu, Miro, kako? Je li Bogodolu ili Bogodolu? Bogodolu. A još veći temelj je ovdje u Starom Slatiniku. Jer to što ste vi u Starom Slatiniku uspjeli napraviti, to je malo tko uspio. Pomiriti Šokce, Hercegovce, Bosance, Dalmatince, imate Nepalaca, kako stojite s tim. Bit će vjerojatno, vidjet ćemo. I drugi, još veći i najvažniji temelj svakome od nas, ne samo Miri Čuljko, ali kod njega posebno. Pogledajte, u prvim redovima su inače političari, glumci, novinari, sportaši. Pogledajte tko je u prvom redu kod Mire Čuljka. Ajde, ustanite, okrenite se ljudima. E, ne brinite sad, neće samo vama biti neugodno. Kad govorim o temelju, ja bih molio sve koji se prezivaju Čuljak, koji su s Mirom u rodbinskim vezama, koji su u kumovskim vezama, dakle ne moraju se prezivati Čuljak, koji su na bilo koji način povezani da vidite taj temelj. Ajde ljudi, ustanite. Prvo vi djeco, pa i svi ostali. Malo vam je neugodno, ali ja molim veliki pljesak za ove ljude, ovo je Mirin temelj. Hvala vam lijepa, vratite se na svoje mjesta. Vraćam mikrofon, ja više neću da uljiti. Zato je ta knjiga dobra.